Od 1.1.2015. godine nijedan se automobil u Europskoj uniji neće moći prodati bez ovog uređaja, takozvane crne kutije za automobile. Poput one u zrakoplovu skuplja podatke u slučaju prometne nesreće. Ona se aktivira u trenutku nesreće ili u trenutku manualne aktivacije e-poziva i u tom trenutku skuplja podatke o trenutnoj poziciji, o brzini vozila, broju putnika, smjeru kretanja vozila. Dobili ste 112 Zagreb, izvolite. Crna kutija sve podatke putem domaćih teleoperatera odmah šalje u centar 112. Često puta vozač bude tako povrijeđen da nije u stanju bilo kakvu dojavu iz vozila napraviti. Ovaj uređaj će omogućiti da bude automatizam u dojavi nesreće sa mjesta događaja i da žurne službe budu obavještene, prvenstveno se misli na hitnu medicinsku pomoć, zatim policiju, vatrogasce po potrebi. Djelatnik centra moći će i nazvati unesrećene, jer uređaj je ujedno i telefon. Čuti jesu li svi pri svijesti, imali povrijeđenih, skupiti dodatnih informacija za slanje žurnih službi. Kad proradi, sustav će spašavati živote. Primjena ovog projekta smanjuje vrijeme reakcije, povećavaju se šanse za preživljavanje stradalih, a drugi problem koji se adresira s ovim projektom je zapravo točna lokacija prometne nesreće. Europska unija procjenjuje da će sustav na godinu spašavati do 2500 života u Europi.